već i za sebe, pa procjeniš. Neko će kazati super, ok, jednoglasne su odluke donešena, uglavnom pozitivne su se stvari komentirale, ali naravno ima i onih, naravno, medija koji će to, ili novinara, ili javnosti, dijela javnosti koja će protumačiti to kao da smo u Sjevernoj Koreji. Svi digli ruke. Ja ću reći da je to kompliment, ne zbog Sjeverne Koreje, nego kompliment zbog dobre organizacije. Naime, mi smo u pripremi imali izuzetno veliki broj kontakata. Mi smo obišli kompletnu Hrvatsku. Mi smo bili u svim županijama, u svim središtima. Mi smo čuli sve primjedbe, sve pohvale. Razmišljali smo kako i na koji način pristupiti skupštini. Pripremili smo materijale, dali smo mogućnost da se očituju tijela i komisije. Došli smo na izvršni odbor, predložili smo materijale. Dali smo obrazloženje zašto u ovom trenutku idemo s ovakvim promjenama ili prijedlozima, dobili smo potpuni konsenzus. Onog časa kad su, dakle, svih 20 saveza se očitovalo o kandidaturi Davora Šukera, bilo je, dakle, zapravo samo pitanje tehnike kako napraviti sjednicu da ona formalno pravno prođe u redu. Jasno. Što se tiče ovih drugih odluka, i one su prošle sva tijela i komisije, i ja osobno nemam razloga da, dakle, da se branim zašto je to bilo pod navodnicima. Apsolutno. Međutim, ja bih odgovorio to možda jednom drugom konstatacijom. Ja bih rekao da već dugo nije bilo jednog takvog reda mira, ali ja bih rekao i konsenzusa oko svih pitanja kad je u pitanju hrvatski nogomet. Mi smo do jučer imali pojedina žarišta ili središta koja se nisu slagala s nekakvim odlukama. Logično je bilo da su imali pravo kritizirati, logično je da su oni morali tražiti neke svoje rješenja. Međutim, danas smo mi u pripremi sve to zapravo uspjeli artikulirati kroz naše prijedloge i mi smo na sjednici imali jedan potpuni mir, jednu potpunu atmosferu maksimalne suradnje i neću reći nikakvu riječ kompromisa, ali maksimalne suradnje i razumijevanja zašto se ove mjere donose i da li one imaju opravdanja. I zbog toga su svi digli ruke. Ma dobro.